Radi se o jednoj tužnoj životnoj priči mlade djevojke, zapravo od kad je bila djevojčica do kasnih 20. godina, koja je učena u jedan krug obiteljskih nasilja iz kojeg zapravo jako teško može ići. Da, mi smo dobili relativno visoku ocjenu publike i zato što ovaj film na prvu ruku djeluje mučno, ali zapravo kod ljudi potiče neku suosjećajnost i na kraju ljudi uglavnom, mislim, to nije film za kojeg se plješće, meni konačno skoro da mi niko nije na klasično čestitao, nego su mi tapšali i grlili, tako da je u dvoranama gdje smo do sada prikazivali uglavnom bio ili muk ili su ljudi plakali, ali pobudili smo emociju, ali mislim da je to osnovna stvar kod filma, pobuditi emociju, pa ne samo smijeh kao što je kod naših uspješnih komedija, to reći već i suosjećanje, empatiju i tugu. Pa ovo je teško zato što je jako teško raditi film o nasilju koji nije tarantinovskog tipa, nego film o nasilju koji se događa tu oko vas, unutar vaše obitelji. Zato ljudi tako i sa težinom prihvaćaju te neke stvari, zato što je to nešto što se, mislim, ako znate podatak da je svaka treća žena u Hrvatskoj izložena nekoj vrsti torture od strane svog partnera ili bivšeg partnera, onda vam je jasno samo dovoljno da se prebrojite po dvorani, pa vam je jasno o kojoj brojci riječi da se to događa tu. Zato su ljudi toliko znaju da to postoji. Ja sam na početku tog rada na filmu htio zapravo snimiti nekakvu obiteljsku dramu, a kad sam počeo proučavati materijale, to se produžilo skoro 7 godina. Došao sam do zapanjujućih rezultata i podataka i gledajući ankete i družeći se sa ljudima iz Autonomne ženske kuće Zagreb i družeći se sa žrtvama nasilja sam stekao puno dublji uvid i ne mogu reći da mi je to drago, naprosto je bilo tako, mislim, ali susreo sam se sa širinom problema i sa masovnošću. To je najstrašnije. A nikada nije dovoljno raditi, ali u svakom slučaju danas je situacija bolja nego prije 10 godina i puno bolja nego prije 20 godina. Danas žene imaju mogućnosti ipak nazvati neke brojeve i potražiti pomoć, što je prije 10 godina naprosto bio skoro pa tabu. Ja sam zapravo upravo zato i snimio ovakav film da pokažem ljudima na taj problem, da ukažem ljudima. Na početku to moja namjera nije bila nikakav aktivizam, ali na kraju se ispostavilo da i tekako jest. U filmu Šuti igram lik bebe. Film je mučna tema, teška, ali je bilo jako lijepo raditi. Radila sam prvo s Lukasom koji je predivan redatelj, a i sa svojim kolegama Alanom Bariđem, Komanočićem, Ksenijom Pajić, Ksenijom Marinković. Tako da sve u svemu, koliko god je bilo teško, na samom setu je bilo lijepo i uživala sam raditi ovo. Pa meni se, mislim, ja imam osjećaj da sam se s ovom ulogom glumački krstila i meni je drago da je moja prva uloga na filmu glavna baš ovaj film i baš ova tema koja o nečem progovara. Tako da iz svog iskustva ja sam zadovoljna da je to tako.